Željet ćete kao žena biti ne samo majka, nego i kreatorica nekog posla. Želite raditi nešto drugo, a ne samo po kući i odgajati djecu. To je bilo prije uobičajeno da su žene kod kuće, naravno imaju pune ruke posla, a muškarac radi izvan kuće, lovi, donosi novac, štiti obitelj svojom snagom. Danas je to drugačije. Vremena su se promijenila. Meni je osobno u tom dijelu žao što se to promijenilo, jer volim biti kod kuće, da odgajam djecu bez stresa, da im kuham, da ih dočekujem s toplim, a muž donosi na svojim snažnim rukama ulov ili novac. Kada bi netko danas rekao da ne smijete ići na posao, a vi to želite, bilo bi doista nelogično. Makar ima dijelova svijeta gdje je ženama još uvijek zabranjeno raditi. I većina je time zadovoljna, jer od malena se usađuje sustav vrijednosti, paradigme, da žena treba biti kod kuće ili još dalje, bez prava glasa. Mnogim ženama je to normalno, jer imaju usađen takav sustav vrijednosti. Prisjećam se jednog trenutka kada sam rekla dosta je, želim se vratiti svome biću. Ja ne znam tko sam. To je samo tako iskuljalo iz mene. I to sam rekla u nekoj situaciji gdje uopće ljudi to ne percipiraju, niti je situacija, niti ti ljudi su prave osobe kojima bih takvo nešto trebala povjeriti. Može to bio onaj trenutak ljutnje kad sam željela promjene, da je dosta svega toga i rekla sam vrijeme da pronađem svoje biće. Nisam znala što to znači, ali evo, polako počinjem i ja istraživati i dolazim do novih saznanja i doista se spajam sa svojim bićem i doista vam želim i vama pomoći u tome da se pronađete. Prisutan je taj fenomen, što kažemo, zamjena identiteta. Kad vas netko pita tko ste, onda kažete svoje zvanje, svoj posao, svoje radno mjesto, svoj status. Međutim, vi niste svoje zvanje, vi niste kompanija gdje radite, vi niste svoj posao, niste svoje radno mjesto. Ili kažete, na primjer, ja sam majka dvoje ili majka četvoro djece, majka petero djece. To je vaš kao ona osnovni identitet, međutim ne. Vi ste doista majka, imate prekrasnu djecu, ujedno ste i supruga, ili ste suprug, ali tko ste vi uistinu? Kažete, da, ja sam Nina Horvat, ja sam Rajna Banovac, ja sam ime i prezime. Ali tko ste uistinu? Što svaki dan odlučujete biti? To ste. Ponovit ću, ono što svaki dan odlučujete biti, to ste. Odlučite svaki dan biti nešto. Recite si, ja sam danas strpljiva osoba. Pokušajte cijeli dan, sve do lijeganja u krevet, biti to što ste odlučili. Bez obzira jeste li nastavnik, liječnik, majka, bračni partner, vaš pravi identitet jest strpljiva osoba. Ili osoba puna ljubavi. Ili suosjećajna osoba. Ili osoba koja je darežljiva, bilo u vremenu ili u vrijednostima, talentima koje ima. Osoba koja uvijek daje više nego što drugi očekuju. Osoba koja ne traži protuuslugu. Osoba koja vjeruje. Osoba kojoj vjeruju. Osoba koja je uspješna bez obzira na iznos prihoda. Osoba koja uspješno plaća račune bez obzira što ima neke račune neplaćene ovoga trenutka. To ne znači da će biti stalno. Osoba koja vraća dugove, makar još neki dug nije vratila. Odluka je vaša što ćete biti danas, sutra, prekosutra, idući mjesec, iduće godine ili ostatak života. Vaša svrha, vaša misija. Teško pitanje.
Možda ste je već dijelom ostvarili ili ste u trajnom njezinom ostvarivanju na dobrobit i vama i svijetu. I to vas čini živim i zdravim. Ili se stalno pitate, koja je moja svrha? Zašto sam ovdje? Kako ćete prepoznati svrhu svoga života, svoju misiju? Kroz svoje talente. Ako postoji nešto što ste od malena voljeli raditi, to je onda vaša misija, vaša svrha. Ako ste kao mali bili brbljavi, onda je vaša svrha kroz govor pridonositi svijetu i na taj način prihodovati za svoj život. Ako ste oduvijek voljeli pisanu riječ od malena, stalno ste nešto pisali, promatrali ta slova, onda je to vaša svrha da pisanjem potaknete druge, bez obzira što si kažete, ama tko je od pisanja živio, nakladnička industrija je u kolapsu. Kada živite svoju svrhu, svoj talent, kada ste u stanju raditi 24 sata to što volite raditi, a da se ne umorite, osim onog normalnog umora koji stvara zadovoljstvo učinjenim i novi postrek za nastavak sutradan, kada to osjetite, kada osjetite da nestaje vrijeme u tome što radite, vi ste u posebnom stanju koji nazivamo protok, protok života, flow na engleskom, bujica, vir, tok. Na takvim vibracijama nastaju remek djela koje poznaje čovječanstvo. Nastaje i remek djelo vašega rada, vašega života. Samo se nemojte brinuti kako ćete to unovčiti. Kada radite ono što volite, počet ćete privlačiti ljude koji su spremni platiti vam za to. A na vama je zadatak da obznanite svijetu to što imate. Idemo zajedno proći jednu motivacijsku vježbu. Kroz ovu vježbu možete naučiti svoj podsvjesni um što je vaša prava istina. Umjesto da kažete, do kraja godine zaradit ću 50.000 nečega, kažite ovako. Svake godine zarađujem 50.000. Umjesto prestat ću pušiti, kažite, ja sam nepušač. Umjesto omršavit ću za 2 mjeseca 5 kg, kažete, ja nosim odjeću broj 38 jer imam 52 kg. Tu je važno, kao prvo, koristiti riječ ja i drugo, govoriti u sadašnjosti, u prezentu, kao da to već sada jeste. Evo, nadam se da vam je ovo o čemu smo govorili dalo novi pogled na život. I lijepo vas pozdravljam i čestitam na strpljenju, primjenjujte, budite nježni prema sebi, korak po korak. Pozdravljam vas i šalje velik zagrljaj, vaš coach Rajna Banovac.